Nogometaši Rijeke doputovali su u Edinburg u četvrtak, prva utakmica trećeg predkola konferencijske lige. Ivane, treći put u Škotskoj u kratko vrijeme, u nekoliko godina, gdje je ključ dobrog rezultata? Pa put je da se borimo najjače što možemo i da probamo izboriti najbolji rezultat za nas. Idemo 100% kao što smo i krenuli u prvenstvo jako, da idemo da to nastavimo i vidimo da smo na dobrom putu i trebamo to držati. Normalno, očekuje nas jedna teška utakmica, kao što je ovdje uvijek i bilo, nije nikad bilo lagano, ali ja vjerujem da smo spremni, da ćemo napraviti sve da što bolji rezultat izvučemo iz prve utakmice. Kako utakmicu očekuješ? Hibernian igra onako dosta, što bi se rekao, škotski način nogometa? Pa dobro, da, oni igraju u pravu otočku igru. Dosta su fokusirani na te duge lopte, na snagu. Međutim, mi imamo svoj put, mi ćemo pokušati igrati na svoj način i da pokušamo što bolje rezultate izvući za uzvrat u Rijeci. I na kraju imaš 34 nastupa u dresu Rijeke u europskim natjecanjima. Jedan savjet za ove mlade igrače koji možda nemaju toliko iskustva koliko i ti, kako se pripremiti za utakmicu i kako dati svoj maksimum u pravom trenutku? Pa dobro, moraju malo, kako se kaže, skautirati isto protivnika, vidjeti što ih očekuje. Ali kad dođu na teren, onda moraju se pustiti, nema tu više nikakve košnice ili straha od bilo čega, od navijača ili od nečeg. Jednostavno treba igrati nogomet kao da su na haklu sa dečkima u kvartu. Tako se igra i ovdje i kad se pustiš, onda bude sve dobro. Puno hvala i sretno. Hvala vam.